Evo danas 7. listopada 2024. obilježavamo 33 godine od napada JNA na Banske dvore. U to vrijeme u ovoj zgradi je radio predsjednik Tuđman, to je bio njegov ured, bio je ovdje na važnim sastancima i sa tadašnjim predsjednikom izvršnog vijeća, to je saveznog izvršnog vijeća, to je vlada gospodina Markovića i sa drugim suradnicima. Ključ je bio da Jugoslavenska narodna armija, koja je tada bila u funkciji velikosrpske agresije na Hrvatsku, likvidira hrvatsko političko vodstvo i dovede do sloma obrane Hrvatske u najtežim trenucima punoga jeka domovinskog rata. Srećom, svi su tada preživjeli, kada je riječ o vodstvu, i nastavili još odlučniju i još snažniju borbu u obrani Hrvatske, u oslobađanju okupiranih područja i stjecanju i međunarodnog priznanja i neovisnosti. Dan nakon, Hrvatski sabor je proglasio neovisnost, raskinuo sve veze sa bivšom SFRJ i na taj način otvorio put međunarodnom priznanju. Još jednom se sjećamo i hrvatskih branitelja koji su dali najviše za Hrvatsku, posebno onih kojih više nema među nama, svih civilnih stradalih u domovinskom ratu. I posebno mi je drago što su danas sa nama ovdje i tadašnji predsjednik vlade, gospodin Gregorić, potpredsjednik sabora, gospodin Šeks, potpredsjednik vlade, gospodin Granić, gospođa Zdravka Bušić, jedna od najbližih suradnica u tom trenutku predsjednika Tuđmana, i ljudi koji su na tada najodgovornijim dužnostima proživjeli te dramatične trenutke za opstanak Hrvatske. Hvala im svima.